Pa evo, tu smo već drugi dan, prvi rećemo trening na okupu, još su neki igrači juče dolazili, juče je više bilo trening oporavka i upoznavanja rećemo s novim igračima koji su došli i prisjećanje prošle utakmice, kako je prošlo ovo vrijeme u klubovima koje je između ova dva reprezentativna okupljanja, tako da u jako dojmu smo u atmosferi. Kao i uvijek do sad, atmosfera iz Mumbaja je fantastična, uvijek neki pozitivna energija, tako i očekujemo ove iduće utakmice pred nama koje nas očekuju, pogotovo ova prva domaća utakmica u Zenici koja je jako ključna i bitna za nas. Pa Crnogorci su jako dobra i opasna ekipa, kao što smo vidjeli u prvoj utakmici s njima kući i oni su eto na tom drugom mjestu iza nas na tablici. Imaju jako dobru ekipu sa dosta igrača koji igraju zapažene uloge u svojim klubovima po Evropi. Nijedna ekipa nije za podcjenjivanja, tako je ni oni, takav je moderni nogomet. Ni s jednom ekipom nije lako i ne možeš unaprijed pobijediti utakmice, što bi se reklo. Tako da mislim da očekuje nas jako teška utakmica, ali uz podršku navijača i na našem domaćem terenu mislim da ćemo uspjeti pobijediti, uzeti ta 3 boda i osigurati to prvo mjesto u grupi. Pa dobro, mislim da taj ciklus u lipnju i junu je prošao jako dobro za nas. Imali smo cilj pred ovu Ligu nacija, ovaj ciklus, da ostvarimo prvo mjesto u grupi i da osiguramo taj eventualni baraž za evropsko prvenstvo i taj drugi šešir za izvlačenje skupina za kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Mislim da smo posao jako dobro odradili, s obzirom da imamo 2 pobjede, 2 neriješena susreta, da smo završili bez poraza i da držimo to prvo mjesto i isključivo samo o sebi sa pobjedom pro Crne Gore osiguramo to prvo mjesto i mislim da moramo biti itekako zadovoljni.